Na svjetskoj razini, jedna od tri žene i djevojke doživi seksualno ili fizičko nasilje tijekom života. Manje od 40% njih tražilo je pomoć bilo kakve vrste. I od njih svega 10% tražilo je pomoć policije. Od svih žena koje su bile žrtve ubojstva u 2012. godini, 50% je nastradalo od strane intimnih partnera ili članova obitelji. Ovo stanje ne može biti zanemareno. Iako je postignut napredak, kraj nasilja nad ženama i djevojkama je daleko od naše stvarnosti. UN Women posvećen je ovoj temi i radi s vladama, aktivistima, udruženjima žena i civilnim društvom na tome da zaustavi nasilje nad ženama i djevojkama. Međunarodna zajednica nedavno se složila da je zaustavljanje nasilja nad ženama i djevojkama važan cilj za održivu budućnost i ključna metoda za postizanje održivih ciljeva razvitka. Tijekom ovoga procesa nužno je da dopremo do svake žene. UN Women prisutan je u više od 85 zemalja u svim svjetskim regijama i time aktivno pridonosi ostvarenju ovog cilja. Podržavamo države na brojne načine, uključujući usvajanje, provedbu i procjenu sveobuhvatnih zakona i politika usmjerenih na temeljne uzroke nasilja kroz preventivne strategije. Radimo sa zajednicama kako bi se promijenile društvene norme. Osiguravamo da su vitalne usluge i podrška dostupni svim preživjelima. Skupljamo podatke, provodimo analize kako bismo u potpunosti shvatili narav i širinu ovog problema. UN Women vidi svijet u kojemu su sve žene i djevojke jednake i ravnopravne članice društva, oslobođene od bilo kakvih oblika diskriminacije i nasilja i to do 2030. godine. Ne čekajmo do tada. Djelujmo sada. Trebamo vašu pomoć i posvećenost da dopremo do svake i posljednje žene. Ako ne sada, kada? Ako ne vi, tko?